Svake prve nedjelje u srpnju na Kupreškoj visoravni čuju se reski zvuci kose i miris tek pokošene trave. Natjecanjem kosaca na Strljanici označava se i početak kosidbe trava, nekada najvažnijeg posla na Kupreškoj visoravni, a samom manifestacijom nastoji se očuvati tradiciju dulju od 300 godina. Rekord što se tiče natjecatelja, imamo 21 seniora, imamo 4 juniora, a novina je to da smo uvršteni na UNESCO-vu listu svjetske nematerijalne baštine i to je ono što nas obvezuje da i dalje ovu kupršku kosidbu čuvamo. Poseban je osjećaj imati kulturnu nematerijalnu baštinu u državi, a u gradu, jednom malom mjestu od oko 5000 stanovnika je još nešto posebnije. A bit kozbaša, to je neopisiv. I bit ujedno u tom cijelom sustavu UNESCO-a u svijetu i pobijediti na Kupreškoj Strljanici jedan zaista poseban događaj. A kako je biti kozbaša? Ovaj kosac osjetio je po peti put. I on, a i ostali iskusni kosci kažu da za tvrdu kuprešku travu bolje kose od varcarke nema. Ne može kositi svaki kosac i svaka kosa. Treba kosac da bude pripremljen i kosa pripremljena za ovakvu travu. Ovdje kosidba vitezova, danas ovih 21 kosac, svi su hrabri i dobri kad su došli da iskose ovu svoju dionicu na Kupresu. A kovanica i kovača u nekadašnjem Varcar Vakufu sve je manje. Ima ovi stari kovača nas dvojica. Ja i Zonić, Ahmo, bilo je neka 36, a sada je spalo na nas dvojicu. Jedna varcarka, ovako obična, je 120 maraka pa gore. Sve zavisi, ako je otkovana skuplja, ako je nasađena, 180 do 200 maraka. Iz Srbije je stiglo 7 kosaca. Među njima je Vuk koji se kao 7-godišnji dječak prvi put okušao na natjecanju u Rajcu. I onda sam to zavolio i ne vredi, ušlo to u krv i sad nema, sve ostavimo da dođemo na svaku kosidbu. Učestvovao sam od Slovenije, znači nema kosidbe gdje nisam bio i gdje nisam pobedio. Na Kupresu sam uzeo 2 puta prvo mjesto u mladima, a ovdje u starijima drugo takmičenje ove godine nisam osvajao do sad ništa. Među juniorima najbolji je bio Ivan Čičak iz Kupresa. Inače, u okviru ove manifestacije redovito se održavaju i natjecanja o tradicionalnim sportovima. Kamena s ramena, skok udalj, potezanje konopa, pješačka kao i galopska konjička utrka.